Da li sam griješan ako slušam narodnu ili zabavnu muzu da bi se opustio poslije napornog dana i teškog dana na poslu. Rekli smo da je prema četiri, stavu četiri pravne škole e, slušanje muzike zabranjeno. Čovjek koji želi da se opusti, može se opustiti slušajući učenje kurana, može se opustiti, e, znači slušajući neke druge korisne stvari, da li su to ilahije bez muzike, da li je to neki lijep sadržaj nekog dokumentarca i tako dalje, čitanje korisnih stvari, učenje Kur'ana, zikru Allah, dova i tako dalje, mnogo je drugih načina, šetnja, mnogo je drugih načina kako se čovjek može relaksirati nakon umornog dana, teškog dana, tako da ne dolazi u obzir slušanje muzike.